Pričao mi je jednom Tomo Šokota kada je gostovao, radili smo zajedno, tada je još Sport Klub prenosio portugalsku primjeru, pa smo prenosili njihov klasiko između Porta i Benfica i onda je pričao to kad dođeš na Dragao, pa još ako malo zapuše taj sjeverni vjetar sa njihovim navijačima koji kaže da su ono baš da su ozbiljno ludi, da prije utakmice stvaraju takav pritisak da to je Benfica uvijek osjećala, a onda i tijekom utakmice, kaže tamo stvarno je sjajno ako ti se noge ne odsijeku.